gusle i tamburica. Pozivamo našeg malog, mladog gosta Ivana Vidića, člana Kulturno-umjetničkog društva Sveti Ante iz Kretelja, koji nam je prvo svirao lijericu, a sada će i gusle. A na pozornicu pozivamo i članove tamburaškog sastava za stara dobra vremena i pozivamo sve plesače i plesačice, članove Kulturno-umjetničkog društva Seljačka sloga, naše slavljenike, neka dođu ovdje na pozornicu prije nego što Ivan nama zasvira i zapjeva. Dakle, neka dođu ovdje na pozornicu, jer smo evo od zaborava otrgnuli i jednu lijepu pjesmu. Čika Mato Ivanšić, izrađivač tambura, kaže da ju nije svirao punih 35 godina, a to je himna gradištanska, stara je negdje oko 100 godina. Pa evo za ovu svečanu, gdje su nam folkloraši? Odite, stanite ovdje na pozornicu. Članovi Kulturno-umjetničkog društva Seljačka sloga, naši slavljenici, samo nam se ovdje poredajte. Pozivamo i tamburaše, neka dođu na svoje mjesto, jer bit će ovo jedna doista lijepa slika za uspomenu na ovu veliku obljetnicu. Dakle, čućemo gradištansku himnu, pjesmu staru oko 100 godina, koju je prema nekim kazivanjima napisao Josip Lovretić, no to će se još i detaljno istražiti. A prije himne gradištanske, naš dragi gost Ivan Vidić, guslar.